spremili ove za Milicu i Ninu da vide i druge koji budu vidjeli i širi auditorijum ako postanem nakon svih propalih poslova YouTuber. Evo kako to izgleda. Moja zasluga je najmanja ovdje, osim u prezentaciji. Evo, tu svi novi tanjiri. I pogledajte ovo što imamo, znači, ne verujem. Tako, to je to. Imamo tamo još neke slatke stvari, a to će biti za kasnije. I imamo ovaj ukrase i sjelice ovdje. Ajde, gasimo svetlo da se vidi kako to izgleda. Imamo na sve strane, imamo pravu kolekciju sjelica i da smo držali kinesku prodavnicu nekada. Tako, imamo ovdje. Tako. A imamo i u kuhinji, da, možemo i u kuhinji da pogledamo. Ajde. Evo kako izgleda u kuhinji. Isto tu lepo, tako. A sad idemo u spavaću sobu. Mislim, ne idemo sad u spavaću, idemo sad da snimimo u spavaću sobu. Jesi snimaš? Jesi? Da. Ajde. Idemo sad u spavaću sobu. Ogroman je stan, ovo je od prihoda, od pratilaca, neki bus i ja izgubim, znate, idemo sad da koristim navigaciju u stanu. Samo moramo da sačekamo trenutak da se upale. Tako. Ovo je moje parking mjesto, odnosno dva parking mjesta. To su VIP mjesta. Inače ja vozim jedan od 7 preostalih Peugeot 206 u Srbiji, 2002. godište. Evo tu je parkiran. A drugi auto mi je trenutno na sređivanju. Radim u generalku. Tako. Tako. Snimaš još? Da. Tako da se vidi kako... Da, snimi. I tamo, evo i ovdje. Aha, slike kakve su. Koje tu očekujem. Očekujem duple lajkove koje na slikama ovdje stavljam. Tako. Evo i ovdje. To dok nisam postao poznat. Malo sam neobično obučen i djeca su malo čudno obučeni. Ali sada je sve u redu. Krenimo sad u suprotnom pravcu. Mislim, potrebni su putokazi. I mogu bi svoj blog, ili kako se zove da nazovem, Deka prase. Toliko. Dobro, čao.